E sad, jučer je bio jedan zanimljiv duel između mene i gospodina Kapulice iz HDZ-a. Ja sam tjerao lisicu, a istjerao sam King Konga. Znate li tko je kum Marija Kapulice? Gospodin Puklin, koji je čuvao ovaj Kovačevićev novac iz Slovenske 9. I ja sam bio na dobrom tragu, samo što Kapulica nije povezan s klubom u Slovenskoj 9 i aferom Janaf odlascima u klub. Tamo su odlazili i mnoge vaše kolege novinari, odlazili su razno razni političari, da ih sad ne nabrajam, o njihovim imenima sam govorio ovdje u više navrata. Veza Kapulice s Puklinom, sa ovim novcem iz Slovenske 9 je puno direktnija. U Puklinovom mobitelu, znači, USKOK-ovi istražitelji pronašli su komunikaciju, dakle, između Marija Kapulice, znači predsjednika zajednice utemeljitelja HDZ-a i samog Puklina, u kojoj Puklin tvrdi da je on predložio predsjednik uprave Hrvatske lutrije Mariju Musi da Fadljevića, to je jedan od ovih prikrivenih vlasnika, postavi na direktorsko mjesto u Hrvatskoj lutriji i da onda oni mogu određivati, sređivati ove poslove za Flexbit. Ovako ide poruka Puklinova upućena Kapulici. Onaj Željko Fadljević, jednom sam ti ga doveo u ured, jednom smo bili na ručku. Kod Muse je direktor nabave po mojoj preporuci. Ja ga znam dok smo još skupa radili u dalekovodu, napisao je Puklin Kapulic. Tako da ona ponuda za poligraf stoji, samo što će set pitanja biti nešto proširen, dakle oko same uloge Kapulice u cijeloj ovoj aferi, njegovom poznanstvu sa Puklinom i ovoj cijeloj priči oko Fadljevića. Ako želi Kapulica, možemo i povećati ulog. Dakle, ako se pokaže da on nema nikakve veze sa Puklinom i sa ovom pričom, a ne može se to pokazati jer USKOK-ovi istražitelji imaju SMS poruke tako da se Kapulici ne isplati uopće ići na taj poligraf. Ja ne samo da ću se povući iz politike, nego ću se povući iz javnog života, ispričati HDZ-u. A ako Kapulica padne na tom testu, neće samo Kapulica otići iz politike, nego će iz politike otići onaj koji ga je postavio za svoga savjetnika, to je Andrej Plenković, dakle hrvatski premijer i predsjednik HDZ-a.